ne smatra se da bi postojala obveza pomagati drugima do onima koji bi bili lijepo građeni, plavo kosi i govorili engleski, ti obično kod nas ne traže azil. Ono što smo vrlo brzo naučili da je samo unutar policije postoji nekakvi odsjeci koji se bave azilom, dok druge institucije su tu potpuno ste zakazale. To je u Ministarstvu unutarnjih poslova potpuno posvješćeno. Ja bih volio da je više i u Ministarstvu zdravstva i u Ministarstvu prosvjete. Razumite da su i oni malo više angažirani, a ja vjerujem da hoće. Pa ministarstvo će sigurno izraditi do kraja naputak. One su sada tek u postupku usvajanja. Definitivno je to ono pred nama što moramo riješiti, što ćemo riješiti. Mi smo bili tražitelji azila. Nakon toga, nakon 2 mjeseca i 10 dana, mi smo dobili poziv od UNHCR-a. Znači mi od januara do 7. mjesec, točno 6 mjeseci smo čekali. Evo ovdje. Dok zakon stupio na snagu, gospođa iz UNHCR-a sa Hrvatski pravni centar donesili su rješenje da ja potpišem rješenje za 1 mjesec boravak. Uzmiti ženu i djecu i ti imaš pravo da živi gdje hoćeš u Hrvatsku. Znači ja sa 4 djece, žena ja 6 člana, da mi izađemo po stanari, bez pomoć, bez ničega, kako ja mogu živjeti tako u Hrvatskoj? Na kraju su rekli, ako ne potpišete ovo, vi nećete iz Šašine Grede izaći nikad. Ne možemo ne voditi računa o činjenici da u godinama kad Hrvatska ima negativnu bilancu, znači kad je više potrošila nego što je proizvela pa se zadužuje vani, dovodimo sebe u jako nezgodnu situaciju ako trošimo enormna sredstva pomažući bilo kome. Ja prepoznajem ovdje žar katolički koji je u nas usađen da se svima pomogne, ali ponekad treba makijavelistički reći politika nije etika. Znate? I zato treba staviti klauzule da se u državljanstvo ili uopće u azilni proces ne mogu primati ljudi u godinama kad Hrvatska ima negativnu platnu bilancu i u godinama kada je broj umrlih daleko manji od broja novorođenih jer bi se time mijenjala etnička slika Hrvatske. Nismo mi ptice, pa nismo mi psi ovdje, ej, pa mi smo ljudi. 4 djece da je zatvoreć u 20 kvadrati. To nije život. 3 djece idu u škole, tu jedemo, tu pijemo, tu seremo, tu sve, tu spavamo. I kako oni da imaju moć da se može učiti u školu? Kak je to prava da ja budem 2 godine u jednom baraku? Ej, to nije prava. Velim ti. I točka. Nemam šta više pričati. Ako se poveća broj ljudi koji traže azil kod nas, to naravno može značiti s jedne strane da je situacija u svijetu sve lošija, pogotovo u nekim zemljama, ali i da je stupanj demokratičnosti u nas dovoljno visok da ljudi odaberu našu zemlju da bi tražili azil, jer misle da bi ovdje mogli živjeti na jedan drugačiji način. S druge strane, moramo naglasiti i s time završim i činjenicu da Hrvatska nije sklona davati azil, jer to ukazuju podaci. Nemojte žuriti sa zakonskim rješenjima koji će se vrlo brzo morati usklađivati sa europskim normama. Nažalost, Izrael ima tu praksu, ja ću o tome više govorio kad budem izlagao, da su se bombaši samobojice namjerno zaraživali HIV-om prije nego što se raznesu, tako da bi vršili biološki teror. I mi sa tog stanovišta moramo prvo paziti na sigurnost i nacionalne interese Republike Hrvatske, a onda na ljudska prava ljudi koji još nisu građani Republike Hrvatske. Došao 7. mjesec, nema ništa. Ponovo je došla ona. Gospodin, izvolite, kad niste htjeli sjesti u Hrvatsku, hajde da potpišete fakt za 3. zemlju. Nakon 4 mjeseci, došla voditeljica kampa ovdje, Ženeva je vama predložio za Nizozemsku. Kaže, i to baš dobro. Nije sigurano. Nakon 2 mjeseca onda su došli zajedno. Gospodin Ahmeti, nažalost. Onda sam mu rekao, ja hoću razgovor sa šeficom. Budem ja to vidio kad ima moć, kad ona bude slobodna, ona ovo tamo vamo, ništa. 3 mjeseca nisam ja mogao doći do šefice. U četvrtak sam bio u UNHCR. Zaštitar UNHCR-a izlazi na vrata. Gospodine, nema nikog u UNHCR-a. Pa kako nema nikog? Pa nisu ljudi umrli ovdje.
gospodine. Tu neko mora biti, nema niko samo vozač. Kad sam išao unutra, onda je izašla gospođa i izašlo je Hans i svi su izašli. Trebaš čekati još. Pa je bio dogovor mjesec i pol do dva, da i šta sad? Hoću moje rješenje, hoću moj put da znam gdje sam i šta sam. Nikakvo rješenje. Vi meni ostavite dovoljan broj tih vodiča. Mi te vodiče ćemo sami njima podijeliti. Ako mislite, to je čak za mene, ja sam rekao ovako, to je čak za mene malo i uvreda, jer ako nećeš vjerovati, znači ako se meni kao instituciji ne vjeruje, onda ja ne znam kud ovaj sustav vodi. Ambulantu koja radi svaki dan do 12 sati. Ovo je kao jedan oblik nekakve, ajmo recimo, kantine. Tu imaju ovu kao TV salu, a moj im je izlazak na terasu. Sad je zaključano, ali reći ja policajcu da vam otvori ako baš hoćete ići van. Pa uskoro pa nema ništa, otišao sam, htio sam da idem u Italiju da radim nešto zbog familije. Nemamo Kosovo ništa, nema para tamo. Ali dok je on ovdje smješten, on nije smješten kao svaki obični građanin. Jer da se normalno i sve u kulturno ponašao, ne bi bio ovdje ni završio. E pse i tu ljuti azil Harvati, ma se ki došli me shku n'Italiji. Viš ti je kishe pashef mu këthy, në Qipri, ose kishe pashef mrej këto? Znači on bi ostao ovdje, u Hrvatskoj. Bi vetin, češ pi djo këti juve këtu, češ... Simbor. A pi pëlqen juve këto? I ovaj centar nije ni zamišljen kao nekakva zatvorska institucija. On je, to znači, to je centar zatvorenog tipa. Znači strancima u ovom centru je na određen način ograničena sloboda kretanja. Oni su svjesni toga da čine prekršaj. Svjesni su toga. Ovo imam 15 godina. Ima 25 dana što je ovdje. Me mojt li mi 15 vjeqor, tu ime njës 30 vjeqor. Ova rrhajet në burg, a në manjë kjo. Da, e ki mirë. Qësh po kalojna ta me ty? Apo me ty, qësh po kalojnë? A ki pas ti problem? Me ty nisaj, sukur me tjerë. A shkoj që të psikologi jo? Pazite, djeca u principu ne bi smjela ni doći u Ježevo. Djeca samo dolaze sa roditeljima. Znači, djete kao djete može doći sa roditeljima. Ne može čak ni sa skrbnikom. Ali ipak jesu. Pa jesu, ako je znači određen mu skrbnik. Ti ga moraš i dalje tretirati kao čovjek, ali ali tu osobu ti ne možeš pustiti van, jer ta osoba ima mjeru. Želimo i da tu osobu udaljimo s našeg teritorija, da nam ona ne počini novo neko kazneno djelo. Teško. Znači onda u tom pogledu sad razmislite da li to ono što smo rekli kao čovjeka. Asylum seekers are not criminals. They are not people coming to a country because they have done something horrible somewhere else. They actually come because they're running away from crimes that have been visited on them. So there are two issues. One is to treat these people in the most humane way as possible. The second issue is a positive obligation of every single government to actually balance these racist, xenophobic or discriminatory sentiments within the society.